Dobar dan svima. Sad smo upravo snimali emisiju Drugo mišljenje. I moje pitanje vama ili za vas je koliko ste svjesni da imate pravo na drugo mišljenje, da sa liječnikom obiteljske medicine možete iskomunicirati to pravo na drugo mišljenje, da vam on može dati uputnicu s kojom vi onda možete ići kod specijalista po drugo mišljenje. To je prvo pitanje. Koliko ste svjesni? Drugo pitanje je li to odraz nepovjerenja prema liječniku broj 1 ili dijagnozi broj 1, ili mislite da je to više upotpunjavanje kompletne slike o vašoj bolesti? Čisto me interesira što mislite o toj temi, a emisiju možete pogledati, mislim, za tjedan dana ili za 2 tjedna. Uglavnom, pišite mi u komentarima što mislite, koliko ste upoznati, što to za vas znači i jeste li to ikada koristili, jer možda spadate u 14.000 ljudi koji su to koristili prošle godine. Hvala lijepo na komentarima.